ovo je posljednja lekcija. Pogledajmo koliko korejskog možeš sada pročitati. Naučio si suglasnike, oblike tvoje usne. I samoglasnike, jednostavne linije. Sada brzi test. Pročitaj svaku riječ naglas prije nego što je izgovorim. Spreman. Možeš li ovo pročitati? 우유, Da, to znači mlijeko. Pročitao si to sam. Možeš li ovo pročitati? 나무, Da, to znači drvo. Pročitao si to sam. Možeš li ovo pročitati? 가방, Da, to znači torba. Pročitao si to sam. Uspio si. Prije nekoliko lekcija ovo su bili samo oblici. Sada čitaš korejski. Nastavi. Vježbaj besplatno na karijan.vjesaom.com i osvoji svoju diplomu. Link je ispod.